Čelnici Udruge gradova i Hrvatske zajednice županija te HDZ-ovi saborski zastupnici usprotivili su se prijedlogu izmjena Zakona o porezu na dohodak jer će nanijeti štetu prihodima jedinica lokalne samouprave. U Gunju se do sada vratilo oko 600 obitelji. Do Božića bi mogla biti useljiva tek polovica kuća koje se obnavljaju nakon nezapamćene svibanjske poplave. Vlasnicima koji su se odlučili za novčanu potporu, država dosad isplatila 43 milijuna kuna. Na Vinkovačkom gradskom vijeću raspravljano o prošlogodišnjim poslovanjima gradskih tvrtki. Iznimno uspješna 2013. bila je za Vinkovački Polet. Jednostavno, kroz samo poslovanje, zalaganje svih radnika, ostvarili smo dobar rezultat. Dobro vam večer, poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije. Čelnici Udruge gradova i Hrvatske zajednice županija te HDZ-ovi saborski zastupnici usprotivili su se ponovno prijedlogu izmjena Zakona o porezu na dohodak jer će nanijeti štetu prihodima jedinica lokalne samouprave. Nismo protiv povećanja prihoda građana kroz oslobađanje od poreza, ali ne na štetu jedinica lokalne i regionalne samouprave. Vlada je nekim drugim mjerama mogla vratiti dio poreza građanima i rasteretiti ih, ali ne na trošak lokalne samouprave. Istaknuto je i dodano da je to samo jedan u nizu udara na jedinice lokalne samouprave koji će otežati njihovo funkcioniranje, investicijske projekte i realizaciju mogućih projekata iz EU fondova. Također, čelnici Udruge gradova i Hrvatske zajednice županija upozoravaju da sada, na kraju godine, kada bi proračun jedinica lokalne samouprave već trebali biti izrađeni, od Ministarstva financija nisu dobili upute za izradu proračuna. Prema njihovim procjenama, smanjivanje prihoda općinama, gradovima i županijama s osnova udjela poreza na dohodak iznosit će od 10 do 30%. Kako će nakon najavljenih zakonskih izmjena izgledati proračun jedinica lokalne samouprave na istoku Hrvatske, ne smijemo ni zamisliti, s obzirom na ionako lošu ovdašnju gospodarsku sliku. Ne treba ni reći što će smanjenje proračuna značiti za općine Županjske Posavine, koja se još oporavlja od svibanjske poplave. Ministrica graditeljstva i prostornog uređenja Anka Mrak-Taritaš izjavila je danas u Gunji kako je na području Županjske Posavine u nekoj od faza obnove 1811 obiteljskih kuća, od kojih 992 obnavljaju vlasnici uz novčanu pomoć države, a 819 kuća obnavlja država. Za Gunjance Zorana i Željku Hlobik, koji su u svibanjskim poplavama sve izgubili, danas je jedan od najsretnijih dana. Njihova kuća je prva obnovljena u Gunji. Večeras ću Dragu ponovo prevesti preko Praga po drugi puta. Prevesti? Nije rekao prenijeti. Prenijeću je. Vidite, toliko sam uzbuđen. Kako i ne bi bili. Dočekali smo i taj dan ponovo da se vratimo u svoju kuću. Novo obnovljenu kuću pregledala je ministrica graditeljstva i prostornog uređenja Anka Mrak-Taritaš. Sve što je obećano i urađeno je tako. I prije roka. Ne samo vjerovati. Ministrica je brzinom i kvalitetom obnove na poplavljenim područjima, kaže, i više nego zadovoljna. U tri mjeseca 1800 kuća na području 6 naselja je u nekakvoj fazi. Od toga je 500-tinjak kuća gotovo. Tih 500-tinjak kuća gotovo su glavnina ono gdje su se ljudi odlučili sami uzeti novce i to sami raditi. No međutim, zaista sada su gotove i pri kraju su veći kuće koje obnavlja država. U više od pola njih uselit će biti moguće do Božića i Nove godine. Obiđeno ističe Mrak-Taritaš 98% kuća. Ono s čim nisu zadovoljni su neki izvođači. I znamo koji nam izvođači dobro rade, koji malo loše. I današnji sastanak, evo i zamjenik i ja i tim je bio da se dogovorimo da oni izvođači koji ne rade, ćemo nažalost ih mijenjati sa izvođačima koji rade, nažalost njihovu, na sreću našu. U tijeku je i provjera vlasnika, odnosno dijela odluka o obnovi zbog nedovoljnih ili sumnjivih podataka. Mi smo ovaj čas u provjeri 66 odluka. Od tih 66 odluka, otprilike za 40-tak smo mi započeli radove i stali radove, a za 20-tak nismo ni započeli jer su to bile izjave dva svjedoka. Imamo situacije gdje su došli svjedoci koji su jedan put posvjedočili da je neko živio, a sad su izjavu povukli.
Upita je bilo i za promjenu načina obnove, kaže Mrak-Taritaš. Svi koji su željeli sami obnavljati kuću, a potom se predomislili, još uvijek mogu dobiti obnovu od države, osim ako su potrošili dobivena sredstva, a nisu ih spremni vratiti. Po podacima Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, vlasnicima koji su se odlučili za novčanu potporu, do sad su isplaćena 43 milijuna kuna. U Gunju se u kuće, kaže načelnik, vratilo oko 600 obitelji. Plus imamo 99 u kontejnerskom naselju, znači oko 700 obitelji je se vratilo u Gunju. Mislim, to kuće nisu sve uređene, ali su oni uredili sebi po jednu, dvije prostorije. Mi sada ih snabdijevamo sa ogrjevnim drvetom. Za obitelji u kontejnerima stižu grijalice. Ministar gospodarstva je sada obećao, mi smo poslali zahtjev, 97 grijalica stiže, tako da će se oni moći grijati. Nakon kuće obitelji Hlobik, Mrak-Taritaš uputila se u zdravstvenu ambulantu gdje je također pregledala radove, nakon čega se uputila u Rajevo selo. Ministricu je dočekala i baka stana na čijoj je kući obnova u tijeku. Kako napreduju radovi? Super, zadovoljna sam. Jako. Nakon Rajeva sela ministrica Mrak-Taritaš obišla je gradilišta u Račinovcima i Strošincima. Iz Gunje u Vinkovce održana je danas sjednica gradskog vijeća. Na dnevnom redu našla su se izvješća gradskih tvrtki, točnije Poleta i Periske, a podnesena su izvješća o radu i financijskom poslovanju za prošlu godinu HNK Cibalije i Tehnološkog parka. Može se izdvojiti izvješće tvrtke Polet koje su gradski vijećnici jednoglasno prihvatili. A usto se moglo čuti zadovoljstvo direktora Poleta Mijata Kurtušića, ali i gradskih vijećnika pozitivnim pomacima u poslovanju ove tvrtke u proteklom razdoblju. Iznimno uspješna bila je 2013. godina za vinkovačku tvrtku Polet. Ostvarili su, iznio je direktor Poleta Mijat Kurtušić pred gradskim vijećnicima, najveći prihod u posljednjih 10 godina. Jednostavno, kroz samo poslovanje, zalaganje svih radnika, ostvarili smo dobar rezultat, što nam je dao znači i poziciju da smo mogli ispoštivati kompletan kolektivni ugovor, isplatiti sve plaće radnicima, podmiriti sve državne obveze u tom dijelu i jednostavno znači sve ono što je u kolektivnom ugovoru od regresa, božićnice, uskrsnice, isplate nagrade društva itd. itd. Znači, jednostavno nam je taj prihod omogućio da idemo u realizaciju. Recimo vozi one linije koje nama nisu ekonomski isplative, ali evo želimo da svi građani u županiji imaju dostupnu prometnu infrastrukturu, znači i vezu, tako da to naravno zahtjeva i stvara i rashode, odnosno poteškoće naravno, ali evo to je naš zadatak da osiguramo što bolji životni standard. 2013. će u Poletu prema dosadašnjim pokazateljima i ponoviti, najavljuje Kurtušić, čije je izvješće o radu i financijskom poslovanju danas, osim što je jednoglasno prihvaćeno i pohvaljeno. Ponajprije što bi moglo se čuti, u tehničkom smislu trebalo biti ogledni primjer izvješća kako dolazi pred gradsko vijeće. S druge strane, izvješće HNK Cibalija nije dobilo takvu ocjenu kada je riječ o izgledu, a i nije dobilo ni jednoglasnu potporu, nego je usvojeno većinom glasova. Većinu glasova za dobilo je i izvješće o radu i poslovanju Tehnološkog parka, kao i izvješće tvrtke Periska. Ono što nas raduje, povećali smo broj korisnika koji je imao svoje zadovoljstvo doći kod nas. U financijskom smislu također bilježimo pozitivne rezultate. Smatram da smo postali jedno prepoznatljivo mjesto u našem gradu, da smo postali jedan brand. Brend kojega prepoznaju svi uzrasti u gradu, ali i u cijeloj županiji, pa su iznimno popularni programi koji se nude osobito najmlađima, a koje sufinanciraju grad Vinkovci i Vukovarsko-srijemska županija, moglo se čuti tijekom podnošenja izvješća na sjednici gradskog vijeća. Mislim da imamo neku, kao što je bazen, infrastrukturu na koju možemo biti ponosni, koju mnogi gradovi nemaju. Naravno da tu grad mora i davati donacije, znači da bi, ili subvencije, da bi takve tvrtke poslovale pozitivno, ali je bitno da je jedan prihod kontinuirani, da je stabilan i da zapravo govori koliko su ozbiljni u svom poslu. A posla su se uhvatili u glazbenoj školi i prionuli osnivanju škole suvremenog plesa, o čemu je danas također odlučivalo gradsko vijeće. Temama koje su dominirale Vinkovačkim gradskim vijećem bavio se i gradski odbor HDZ-a, no govorilo se i o pripremama za izbore za predsjednika Republike Hrvatske. Pod predsjedavanjem predsjednika gradskog odbora HDZ-a dr. Mladena Karlića razmatrane su i planirane aktivnosti za nadolazeće razdoblje. Tako je dogovoren obilazak temeljnih ogranaka HDZ-a Vinkovci, obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara te upućen poziv svim građanima da dođu 18. studenoga u Vukovar
Vukovar odati počast vukovarskoj žrtvi za domovinu. Osim toga, najavljeno je i obilježavanje 25. obljetnice od osnutka HDZ-a za bivšu općinu Vinkovci za 16. prosinca 2014. koje će se održati u gradskom kazalištu Joza Ivakić. Od Jasne i Roberta Kneževića, tragično preminulih u teškoj prometnoj nesreći na pružnom prijelazu kod Otoka, oprosili su se njihovi školski kolege i nastavnici u Vinkovačkoj ekonomskoj i trgovačkoj školi Ivana Domca. Posljednji ispraćaj Jasne, Roberta i njihove majke Nade bio je danas na mjesnom groblju u Otoku, gdje su im posljednje s Bogom rekli obitelj, rodbina, prijatelji i brojni otočani. Umjesto smijeha i radosti, tuga, svijeće, suze i crnina u ekonomskoj školi, jer izgubili su dvoje omiljenih, dragih i vrijednih učenika i prijatelja, Jasnu učenicu 4. razreda i Roberta učenika 1. razreda. Njihovi kolege s njima su se oprostili molitvom, stihovima i riječima u kojima su podsjetili zašto će u 2 razredima i njihovim životima zauvijek ostati praznina. Draga naša prijateljica, ruke su drhtave i riječi bježe s papira, jer ne postoje takve koje bi bile tebe dostojne. Nije pravedno to što si otišla, što se moramo oprostiti s tobom prije nego smo i zakoračili u život. Bog je dobio još jednog anđela, napisali su i Robertovi školski prijatelji. Ostalo je još puno knjiga koje si sa žarom želio pročitati. Uvijek si bio spreman učiti kao samozatajni genijalac, pomoći drugima, žrtvujući svoje vrijeme, znanje, srce i dušu. Prerano si nas napustio, ali mi smo s tobom zauvijek. Riječima hvale s Jasnom i Robertom oprostile su se i razrednice. Jasna je sada maturantica bila i strašno nas je pogodila ova tragedija. Vezani smo uz nju, bila je vedra, divna, najljepšeg osmijeha, dobar prijatelj, uzorna učenica u svemu. Njen san i planovi zauvijek su prekinuti 2. studenog. I pripremala se je, nažalost, za odgojiteljski, profesorski, učiteljski poziv. Bila je humanist i kreativac, voljela je slikati i zračila je vedrinom. Strašno nam je svima teško, evo cijeli razred, njih je 34 u razredu. Nemamo, jednostavno nemamo riječi. Jasnin brat Robert tek je krenuo u ovu školu. Ispred njega su tek predstojali dani srednjoškolskih avantura, slatkih briga i doživljaja, koje nažalost neće doživjeti. Cijeli razred i ja kao njihova razrednica skrvani smo ovom prevelikom boli koje nas je zadesila. Nismo mogli ni pomisliti da će ovako prekinuti se jedan mladi život i da nećemo zajedno dočekati jako lijepe trenutke u ovoj školi. Posljednji ispraćaj Jasne, Roberta i njihove majke Nade bio je na mjesnom groblju u Otoku, gdje su im posljednje s Bogom rekli obitelj, rodbina, prijatelji i brojni otočani. U velikoj tragediji kakvu Slavonija ne pamti, grad Otok je izgubio 4 svojih žitelja. Braćo i sestre, sve nas je potresla i duboko ožalostila strašna vijest o njihovoj pogibi na sam dušni dan. Bogu su po svemu sudeći bili najdraži, tako da ih je uzeo prerano. Prerano i prebolno za sve koji su ih poznavali. Gradonačelnik Josip Šarić jučerašnji i današnji dan proglasio je danima žalosti. Još dugo nakon današnjeg dana u Otoku će ostati tuga, šok i još jednom tragično potvrđeno upozorenje. Vozači oprez, vlak je uvijek brži. Stožer zaštite i spašavanja grada Vukovara u suradnji s područnim uredom zaštite i spašavanja Vukovar i gimnazijom Vukovar organizirao je terensko pokaznu vježbu Klizište 2014. Uvježbavalo se tako evakuiranje djelatnika i učenika škole, osiguranje prostora područja klizišta te spremnosti operativnih snaga zaštite i spašavanja za pružanje pomoći ugroženim u slučajevima izvanrednih situacija. Lokacija za pokaznu vježbu bila je zgrada i dvorište gimnazije Vukovar. Koordinacijom Županijskog centra 112 u vježbi su bili uključeni Policijska postaja Vukovar, Javna vatrogasna postrojba Vukovar, Hrvatska gorska služba spašavanja Vinkovci, Gradsko društvo
Društvo Crvenog križa Vukovar i Županijski zavod za hitnu medicinu. Cilj ove pokazne vježbe bilo je svojevrsno uvezivanje žurnih službi, odnosno testiranje njihove koordiniranosti i osposobljenosti za žurno reagiranje. Partner u projektu bila je i Vukovarska gimnazija. Na ovaj način želimo probuditi svijest i kod učenika i kod osoblja gimnazije kako se ponašati u slučaju da dođemo u takvu situaciju. Pokazna vježba bila je podijeljena u nekoliko tematskih cjelina. Najprije smo svjedočili evakuaciji učenika i osoblja gimnazije u slučaju klizišta. Vukovarski gimnazijalci pritom su naučili neke važne stvari. Pa važno je samo da nema panike i da se prepustimo rukama stručnjaka. Pa vidjeli ste da smo nijedno dijete nije potrčalo, za dvije minute smo sve učenike i sve ljude koji su u tom trenutku se zatekli u školi evakuirali iz te zgrade. Inače, u konkretnom slučaju, nažalost, realna opasnost od klizišta postoji, jer statika gimnazije je narušena, a ugroza ovakve vrste, dakle pojava klizišta, moguća. Mi imamo problema od 2000. godine, nakon obnove i već su se vrlo brzo počeli pokazivati problemi pukotine na zidovima, tako je, realna opasnost postoji. Ovo je pokazna vježba, ali mi to radimo radi sigurnosti učenika i djelatnika gimnazije Vukovar. Vukovarski gimnazijalci ovom su prigodom sjajno surađivali, kao i njihovi profesori koji su se okušali u ekspeditivnom gašenju požara s ciljem njegova neutraliziranja ili barem stavljanja pod kontrolu do dolaska vatrogasaca. Pritom su svi skupa naučili kako se ne može baš svaka vatra ugasiti vodom, ali i još ponešto. Pa bilo je dosta zanimljivo i naučili smo kako ćemo se spasiti ako dođe do urušavanja. A prigodom urušavanja ozljede su gotovo neminovne i njihovom tretmanu posvećen je dio današnje pokazne vježbe. Imali smo problem? Jesmo. Došao do urušavanja učionice, dobio sam udarac u glavu i imam ozljedu glave, vanjsko krvarenje. Evakuirali su me dečki iz GSS-a, transport je prošao besprijekorno. Nije ni moglo biti drugačije jer GSS-ovci su sjajno uvježbani i pripremljeni za ovakve krizne situacije. Sve je išlo kao po špagi i to doslovno. Naš zadatak je tirolskom prečnicom spustiti u nesrećenu, odnosno evakuirati u nesrećenu osobu. Nakon evakuacije slijedi zbrinjavanje unesrećene osobe, zato su se pak pobrinuli djelatnici Županijskog zavoda za hitnu medicinu, ali i volonteri Gradskog društva Crvenog križa koji su uz policiju, vatrogasce i GSS pokazali izvrsnu spremnost i jednako izvrsne reakcije u izvanrednim okolnostima. Čini se, izvrsnu spremnost pokazali su i Upravnom odjelu za kulturu i turizam grada Vinkovaca, jer su u suradnji s Institutom za turizam grada Zagreba pristupili izradi strategije master plana razvoja turizma grada Vinkovaca i plana upravljanja povijesnom i kulturnom baštinom grada. Sukladno tome, održana je druga radionica u okviru izrade strategije, a na radionici su sudjelovali najvažniji dionici turističkog razvoja Vinkovaca. Mislim da je jako važno da jedan kvalitetan, sveobuhvatan, stručan način napravimo plan i viziju kako ćemo razvijati turizam u Vinkovcima, kako ćemo Vinkovce pretvoriti u jednu pravu svjetsku turističku destinaciju. Mislim da to potencijal imamo, da Vinkovci kao najstariji europski grad moraju jednostavno marketinški otići u svijet sa tom porukom koja mora turiste na neki način osvijestiti i da oni žele doći u Vinkovce. Stoga se na drugoj radionici u okviru izrade strategije master plana razvoja turizma grada Vinkovaca razgovaralo o viziji Vinkovaca. Dakle, vizija je nešto što treba definirati onu nit vodilju u turizmu, kako zamišljamo Vinkovce za 10 ili 20 godina, šta će to biti nekakvi glavni turistički proizvodi. Uglavnom smo danas najviše zapravo pričali o toj kulturnoj strani, o to što treba biti kulturni proizvod i kako zapravo Vinkovce sa kulturom dovesti na svjetsku turističku scenu. Prije stupanja na tu scenu dosta je posla za sve. Tako su na radionici uz predstavnike grada i Upravnog odjela za kulturu i turizam te Instituta za turizam sudjelovali i predstavnici najznačajnijih subjekata u turizmu i to iz javnog, ali i privatnog sektora u gradu. Namjerno su radionice odvojene upravo jer smo pozicionirani prema onome što zovemo triple helix model. Znači, znanstveni sektor, odnosno naš institut za turizam Zagreb, koji je podugovoren za izradu master plana, u pravilu koordinira sa ova dva subjekta, ne bili izvuku ono najbolje od njih, odnosno ne bili izvuku ono što njih tišti u njihovom razvoju. Definitivno da će sva ostala biti priča potrebljena s onim što grad ima, to su prostorni planovi, mogućnosti za financiranje itd.
Nedvojbeno kultura i kulturno nasljeđe jesu prva privlačna snaga za turiste koji će doći u Vinkovce, istaknuto je. No iako je bogata kulturno-povijesna baština temelj pozicioniranja grada Vinkovaca, ne smije biti jedini nositelj. Naša osnovna ideja je bila zapravo da pretvorimo Vinkovce kroz arheološki park ili na neki drugi način u UNESCO-ov heritage site, jer na taj način vrlo brzo može postati prepoznatljiv po svojoj kulturi, po Sopodu ili Vučedolu, u kombinaciji regionalno ili samo kao grad Vinkovci. Kada bude gotov, master plan razvoja turizma grada Vinkovaca obuhvatit će smjernice i niz konkretnih projekata i mjera na kojima će se u budućnosti temeljiti razvoj turizma u gradu, sve prema načelima prostorno-ekološke, društvene i ekonomske održivosti. Jednostavno rečeno da ne možete kandidirati projekat niti prema jednom izvoru financiranja ako nemate uporište u onome što čini jedan grad. U ovom slučaju to je strateški dokumenat koji je doslovno obuhvatio sve ono što treba imati projekat i od financiranja, sufinanciranja, predfinanciranja projekta, riješenje imovinsko-pravnih odnosa, usklađeno sa prostorno-planskom dokumentacijom i ono što bi trebalo definirati u samoj tehničkoj dokumentaciji projekta. Na današnjoj radionici istaknuto je kako su kulturni i kreativni turizam te lov i gastronomija temelj razvoja turizma u gradu Vinkovcima, te kako je za uspjeh potreban kontinuiran kreativan pristup i prihvaćanje najviših standarda zaštite okoliša. Također, predstavnici Instituta za turizam sugerirali su kako Vinkovci imaju potencijal biti uvršteni na listu svjetske baštine. A Vinkovačka televizija ima potencijal i večeras vas vezati u svoj program. Od 20:30 najavljujemo Aktualno, u kojem urednica i voditeljica Željka Maloševac sa svojim gostima upozorava na opasnosti pružnih prijelaza. Toliko u Dnevniku, pogledajte i pregled sportskih događanja. Hvala na pozornosti i doviđenja.